Ovo je novo vatrogasno vozilo kod nas u upotrebi koje će nam koristiti za spašavanje imovine ljudi. Ovo je 1998. godine ovoga vozilo Mercedes Atego 1523. Prvi put je u vatrogasnoj upotrebi, izvršena nadogradnja. Znači, ovo je glanc novo vozilo, mi smo više nego zadovoljni s ovom. To je investicija za malo od 500.000 kuna koja nam daje postreh za dalji rad, na čemu se zahvaljujemo načelniku i općini na svemu tome. Dakle, evo godinu dana, ako se sjećate prije godinu dana kakve smo razgovore vodili, kad smo definitivno rekli da nažalost od vozila ništa. Dve godine razgovaramo o vozilu i bilo je razno razni situacija, obećanja, ali ne obećanja u smislu vozilo čeka, vozilo bude, nego smo rekli novac nažalost nema, trudimo se da osiguramo sredstva, vidjet ćemo kada bude. Na početku godine ove, kad smo vidjeli da više ne bude nikakve druge mogućnosti, odlučili smo se zapravo općinsko vijeće, dakle prije svega i zaposlenici općine, krenuti od sebe, odreći se božićnica, dalje uskrsnica. Udrugama smo ostalim, ako se sjećate, na početka godine smanjili smo sredstva poljoprivredi, smanjili smo sredstva socijali, iz razloga jer sredstava nije bilo. U godini, dakle, kad je kriza zakucala na vrata, rezultat tih mjera, evo, vidi se ovdje iza vas. I to mi je posebno drago da smo, dakle, na početku godine određenim mjerama osigurali sredstva, da smo, evo, nabavili vozilo koje s ponosom vam predajemo na korištenje, uz naravno napomenu da se ovak slikate uz njega, da ga što manje koristite u onom smislu za kaj je namijenjeno. Dakle, za čuvanje imovine i, da kažem, ljudskih života. No, ono je za to namijenjeno i vjerujte, od donošenja odluke nije nam to bilo teško, najteže bilo osigurati sredstva. Nije bilo teško, tako je reći, vozilo nabaviti ili ne, nego je najteže bilo osigurati sredstva. A vodilo nas je motiv, jer evo me znam, ima dosta mladih ljudi koje mi angažirali zapravo i kojima se onda nadamo da bude njima poticaj, a vama također na čast da vas ima tko danas sutra i naslijediti, jer vi obavljate jednu vrlo, vrlo časnu funkciju i dužnost, ne samo u ovom mjestu, nego općenito u ovome društvu, dakle, a to je vatrogasno. Svi znate kakvi su naši, da se tako izrazim, stari, kakav su oni osjećaj imali prema ovim i takvim, da tako rečem, obavezama. Dakle, vi ste naslijedili i drago mi je da imate mladih ljudi, ja se nadam da će ovo biti jedan poticaj za te mlade, a evo, da dalje budemo surađivali, mi smo po zakonu dužni se brinuti, dakle, kao lokalna jedinica o vatrogascima i o vašoj opremi. Evo, hvala što ste bili srpljivi toliko godina i toliko da smo evo, konačno čekali i ovdje. Na tome, ja molim predsjednika, evo, da predam ključeve. Hvala. Sad pozivam gospodina zapovjednika da primi ključe ovog vozila. Evo, gospodine predsjedniče, zapovjedniče, dajem ti ključe ovog vozila na dalje uporabu i rad. Evo, pozivam našeg svećenika da izvrši posvetu i društva i vozila. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Pomolimo se, svemogući Bože, stvoritelju neba i zemlje, u svojoj si mnogostrukoj mudrosti povjerio čovjeku da napravi velike i lijepe stvari. Neka svi oni koji se budu služili ovim vozilom svoj put sladaju opreznom sigurnošću, te tako svojom razboritošću i drugima učine put sigurnim, bilo da idu na posao ili odmor, neka uvijek osjećaju da im je pratilac na putu Krist, koji s tobom živi i kralje u vijeke vjekova. Oče naš. Amen.